Provježbajte mozak. Pridružite se 16. tjednu cjeloživotnog učenja od 26. rujna do 2. listopada. Unaprijedite svoje vještine i posjetite besplatne radionice, predavanja, izložbe te obrazovne ustanove koje omogućuju potencijalnim polaznicima da se upoznaju s mogućnostima pohađanja besplatnog programa obrazovanja. Posjetite nas u svim županijama Republike Hrvatske i provježbajte mozak. Sva događanja možete pogledati na web stranici tjedna cjeloživotnog učenja. www.cjeloživotno-ucenje.hr. Yeah.